Lijep vam pozdrav, dragi gledatelji. Na početku emisije Čujte i počujte. Evo, meni je jako drago što u studiju mogu pozdraviti jednog, reći tako staroga gosta, samom studiju, jedan veliki borac za živote nerođenih kojega, vjerujem, jako dobro znate. Meni je drago što u studiju mogu pozdraviti gospodina Antu Čeljkušića, a s njim je isto tako i jedna mlada glazbenica, Maja Nedić, koja je isto tako svoje darove, svoje glazbeno umijeće stavila u službu nerođenih. Dragi moji gosti, puno vam hvala i dobrodošli u emisiju Čujte, počujte. Hvala lijepo. Hvala na pozivu. Ante, kažu da u Boga nema slučajnosti, a ja kažem, mi smo nekako slučajno dogovorili ovu emisiju. Vi ste došli tu na Laudato, ja sam vas pitao je li ima nešto za Čujte, počujte, kad ćemo nešto raditi. Tako smo dogovorili da ćemo predstaviti jednu pjesmu koju su sestre Nedić, odnosno glazbeni sastav Rim, pripremio za novu jesensku kampanju inicijative 40 dana za život. Je li tako? Pa je, drago mi da sam ono, ja sam sasvim naišao za neku drugu stvar ovdje i vi ste me dočekali širokih ruku, Ante, hoćemo li nešto? Ja rekao, dobro, možemo. I predložio sam onda da ovdje predstavimo novu himnu inicijative, odnosno kampanje. Pokušavamo imati za svaku kampanju neku pjesmu i sretan sam što smo uspjeli izrealizirati ovu predivnu pjesmu upravo prije početka jesenske kampanje koja kreće 23. rujna i bit će obilježena mnogim lijepim stvarima. Na kraju ćemo najaviti novu jesensku kampanju. Majo, evo, još jednom hvala na gostovanju u emisiji Čujte i počujte. To je prvi put da se susrećemo u ovoj emisiji. Pjesma se zove Život je dragocin. O kakvoj se pjesmi radi? Pa to je zapravo pjesma koja slavi život i to je evo jedna zanimljiva priča, baš kako si rekao, ništa nije slučajno. Naime, nama se javio veličasni Ivan Lastovčić s kojim mi stvarno već dugo godina surađujemo. On je nama pisao tekstove za naše druge pjesme i Posveti nas u svojoj ljubavi i Hram. I javio nam se i rekao, cure, jel bi mi napravili pjesmu za jesensku kampanju inicijative? I mi nismo ni stigli odgovoriti, on je već rekao ja imam već gotov tekst. Naravno, on je znao da ćemo mi pristati. I evo, mi smo taj tekst uglazbili, poslali ga Anti pjesmu, njemu se pjesma svidjela i evo tako je započela ta neka suradnja. Ko sve još radi na pjesmi, koja se tu imena vide? Pa pjesmu smo snimali u Zaprešiću u pop studiju kod Josipa Šukera koji je napravio stvarno odličan aranžman i mi dok smo pjesmu i skladale, mi smo odmah tu čule gudače. I evo, Bogu hvala, imamo puno prijatelja koji su također glazbenici i javili smo se našoj prijateljici Jeleni koja svira sa nama u zboru. Da li bi ona svirala violinu? I Martin Kutnar nam je napravio stvarno odličan aranžman za gudače. On je odsvirao violončelo, ona je odsvirala violinu i evo to je stvarno još jedna, ono, jedno predivno prijateljstvo koje smo zapravo svi sklopili skupa. Ante, pitanje za vas. Na početku pjesme stoji jedan citat, odnosno stoji tekst kako se radi zapravo o istinitnom događaju. Dakle, pjesma, spot govori o istinitnom događaju. Da, nadahnuti stvarnim događajem jer smo kroz inicijativu bili svjedoci mnogih odluka za život upravo zbog bdjenja i prisutnosti pred bolnicama. Tako da smo htjeli evo jednostavnom rečenicom ljude pripremiti za spot i za pjesmu, zapravo za cijelu tu priču, ali da znaju da to nije izmišljeno, da to nije sad bio jedan trenutak kada je Ante Čeljkušić sjeo i počeo raditi scenarij i kada je došlo do te ideje ajmo sada napraviti i snimiti cijelu tu stvar. Već je to nadahnuto jednom pričom koja počinje prije 7 godina i baš je to bilo početcima inicijative gdje je majka bila odbačena od strane oca djeteta i od strane svoje obitelji i mi smo odmah odreagirali kao inicijativa, obećali su, u tome je bilo pitanje materijalnu potporu, nije imala krov nad glavom, riješili smo i taj problem, pomogli u svemu drugome, a posebno ono što je bilo njoj najvažnije, to naše zajedništvo. Ona osjetila nas kao jednu veliku obitelj. I upravo ove jeseni njezina kćer je upisala jednu osnovnu školu i ta jedna osnovna škola je obogaćena za postojanje njezine kćerke. I još jedan događaj koji je vezan uz tu priču, uz taj spot je jedna majka je išla baš pred bolnicu Sestara Milosrdnica u bolnicu raspitati se o pobačaju, zakazati termin. I kada je ugledala molitelje pred bolnicom, vratila se doma, ništa nije govorila, rodila svoje dijete i tek nakon 2 godine nam javila, evo ga,
donijela sam odluku za život upravo kada sam vidjela vas pred bolnicom i poslala nam je fotografiju te djevojčice i što je zanimljivo, na toj fotografiji je bio i njezin mlađi brat. A onda smo evo u spotu dodali evo sve te elemente, ali evo sad kako sam počeo, već sam pripričao radnju, uglavnom neću govoriti kako spot priča tu priču. Dakle, ima i određenu dramu koja se odvija i mislim da će biti jako potrasno i zanimljivo. Sigurno je bilo zanimljivo raditi na jednoj ovakvoj pjesmi, na jednom ovakvom spotu koji govori onako o životu, o zaštiti života nerođenih, oni koji spadaju u najugroženiju skupinu u društvu. Jeli? Maja, kako su vaše iskustva? Pa, nama je ovo stvarno bilo posebno iskustvo. Mi jesmo već snimali pjesama i radili spotova, ali ovo je stvarno bilo nešto skroz drugačije jer... Definitivno to je jedna jako osjetljiva tema i je dosta i teško o tome možda i pričati, ohrabriti se uopće da se uđe u cijelu tu priču, ali nama je stvarno jako drago da smo to napravili. Jer i evo dok smo snimali spot, upoznali smo stvarno jako puno tamo i prekrasnih ljudi i još smo se više uključili i u tu inicijativu. Mi jesmo naime sa mojim zborom koji vodim u Župi Svetog Petra išli pjevati tamo i mise i pomolili smo se isto tako dok su im bile te kampanje. Tako da jesmo već djelomice bili uključeni, ali nam je stvarno drago da možemo još više pridonijeti i... Evo, potaknuti možda ljude da razmisle i da im ovo bude stvarno poticajno. Ante, ovo je možda za vas novo iskustvo sudjelovanja u glumi, u spotu, je li tako? Zapravo, to nije dolazilo do izražaja. Ja sam uvijek u svoje neko slobodno vrijeme gajio ljubav i strast prema pisanju, režiranju i glumi. To je ta umjetnička vaša strana. Da, da. A tako, također, prilike su me nagnale na to da se bavim i produkcijom. Mm-hmm. Tako da sam... Ovdje i producent, redatelj, scenarist i glumac. A ono što je najvažnije za što smo pomenuti je da smo uspjeli, to je isto bila Božja providnost, sve ljude okupiti, baš koji su se trebali naći u ovome spotu, tako da je i gluma i igra i ono što se odvija oko cijele te priče dosta realno ispalo. Naime, imali smo jednu testnu publiku koja mi je dala svoje komentare kako im se doima spot i bili su to jako pozitivni komentari, bilo je nekih par još konstruktivnih savjeta kako još možda nadograditi. Nešto sam uspio još nadograditi, nešto nije bilo moguće u montaži izvesti, ali sve u svemu cjelokupni ovaj projekt, ja mislim da je bit će jedan dobar, snažan dojam na gledateljstvo. Da. Jedan zanimljiv detalj spota koji je meni onako ostaje, čuju se u pozadini otkucaj srca, tamo neke pretkraje, ili tako? Koja je poruka? To mi se sviđa što je to već dogovoreno za vrijeme snimanja pjesme. Pri završetku snimanja odlučili su se cijeli taj tim da budu i otkucaj srca. Što je meni pomoglo isto i u samome spotu da još malo dodam neke kadrove koji će to još potaknuti. A poruka je jednostavna, jasna je. Srce, to je sama bit čovjeka, nije samo organ tjelesni, a ujedno i to kucanje. Čuju mnoge majke koje donesu odluku za život kada na ultrazvuku vide svoje dijete i čuju mu otkucaje srce. I sad čak najnovija istraživanja kažu, najnovija, da srce ne počinje kucati s 18. danom, već možda i sa 12. danom. Zamislite da već nakon 12 dana nama kuca srce. Naravno, imamo mi tu i svoje otiske prste, svoj DNA, ali nekako najbolje približiti ljudima, ej ženo, pa pod tvojim srcem kuca još jedno srce. Žena nema dva srca, ima jedno srce. Kad je drugo srce, dakle to je u pitanju drugo ljudsko biće. I to je nešto što će isto još pojačati tu dramaturgiju. Da. Drago mi je što ste to spomenuli. Majo, je li... Htio bih još da malo ostanemo na pjesmi, na spotu. Je li ovo nastavak suradnje, početak suradnje? Što je ovo? Pa to je evo, početak, ali ja se nadam i nastavak. Jer evo, nama je stvarno bilo predivno surađivati sa Antom i sa svim ljudima. Znači, tu je stvarno bilo jako puno ljudi koji su bili uključeni i u snimanje pjesme i u snimanje spota. I ja se nadam da ćemo mi nastaviti surađivati svakako i uključiti se i u kampanju i još više pripomoć kako god možemo. I doći pred bolnice, naravno. Kad krene kampanja. Naravno. I pozvat ćemo i ostale naše gledatelje da dođu, da se priključe jesenskoj kampanji inicijative 40 dana za život. Dakle, spot je
najavni zapravo spot koji najavljuje kampanju. Kampanja počne, rekli smo kada? 23. rujna, a ujedno jedna velika uvertira, prekrasna, bit će 22. rujna, a riječ je o Marijanskoj procesiji za život u čast bezgrešnom srcu Marijinu. Prošle godine u gradu Zagrebu sudjelovalo je više od 1000 ljudi koji su cetom Zagreba pjevali pjevanu krunicu i za život. Je li to bilo prvi put prošle godine? Prošle godine prvi put, sada ćemo ponoviti i radimo doslovno sve u suradnji sa policijom i sa civilnim vlastima. Pratimo i mjere stožera, tako da sve radimo onako kako i treba odgovorno u ovim vremenima raditi. I sretni smo što će se održati bdjenja i što ćemo imati omogućenu marijansku procesiju. Bilo sad da dođe 5 ljudi, 500, 1000 ili 5000, nije važno. Važno je da oni koji dođu gore, da izgaraju, da pokažu tu ljubav prema životu, da zahvalnost prema stvoritelju na daru života i da onda pjevanom krunicom za život se svi predamo bezgrešnom srcu Marijinom koji se zagovara za nas kod gospodina. U koliko gradova, koliko mjesta se moli? Mi sudjelujemo kao udruga u 35 hrvatskih gradova. Bogu sam zahvalan na tome što je taj glas za život doprio do toliko gradova. Mi ne govorimo ovdje sad i o nekim mjestima ili otocima. Riječ je o puno većoj proširenosti, ali kada govorimo o samoj inicijativi 40 dana za život, govorimo onda o 35 gradova. I neće samo grad Zagreb održati Marijansku procesiju, bit će još nekoliko gradova, a kroz cijelu kampanju progovarat ćemo o temi očinstva. Zato i ovaj spot također progovara o krizi očinstva, krizi muževnosti u kojem se danas današnji svijet nalazi. Mi ćemo imati geslo ove kampanje Odvaži se i budi hrabar i Isceljenje očeva srca. Želimo potaknuti muškarce da razmisle koliko su oni odgovorni, koliko oni trebaju stati u obranu svoga života, svoga djeteta. Zna se da sigurno 50% pobačaja ne bi bilo učinjeno da je otac djeteta prihvatio odgovornost i stao uz majku djeteta. I ovdje u spotu se vidi po toj istinitoj priči te majke da ona nije imala potporu niti oca, niti svojih bližnjih, dakle svoje bliže obitelji. I u zadnji čas javila joj se inicijativa 40 dana za život. I to želimo pronijeti da nije sve izgubljeno. I kad majka vidi odsutnost sviju u njezinom životu, kada majka misli da je sama, nije sama. Ima ljudi, ima onih ljudi kojima je stalo. Ima onih ljudi kojima je važna ona i njezino dijete. I zato i pjesma o tome progovara. I još postoje ljudi kojima značiš. I upravo tako. Ono što moramo reći, sve stavljamo po zagovor Svetoga Josipa. Tako, u ovoj kampanji, zaštiti kampanje je Sveti Josip. Majo, završit ćemo s vama. Koja su vaše očekivanja od ovoga? Pa naše očekivanja... Zapravo ponekad je bolje ne očekivati previše. Mi ono što smo zapravo htjeli postići s tom pjesmom, to je potaknuti ljude da promisle o vrijednosti života i da shvate da je život Božji dar i da ga kao takvoga trebamo čuvati i njegovati. I ako ova pjesma dopre i do samo jedne majke, do samo jedne obitelji, mi ćemo biti na tome izuzetno zahvalni. Tako da evo, to bi bio neka i poruka i očekivanja naša. Draga Majo, dragi Ante, puno vam hvala na gostovanju u emisiji Čujte i počujte. Bogu hvala i slava. Dragi gledatelji, evo, ostanite i dalje uz program Laudato Televizije. Ostanite dalje u emisiji Čujte i počujte. Slijedi pjesma i spot koju smo upravo pričali. U majčinom krilu prvi je dom, novi život od neba darovan. Čuješ li, oče, molitvu moju? Čuješ li, majko, molitvu moju? Pored srca tvoj ako moje stane i tvoje zastaće.
dragocin je. Sretan rođendan ti. Sretan rođendan ti. Sretan rođendan ti.